hrvatska povijest kroz Domovinski rat je trebala i morala Hrvate, sve hrvatske građane, poučiti jednoj osnovnoj lekciji, a to je da se u svakom trenutku prvenstveno moramo oslanjati na sebe i svoje snage, na svoj narod, svoje građane, svoju državu i da je jedini pravi odgovor koji garantira samostalnost, slobodu i sigurnost svim građanima Republike Hrvatske, jaka hrvatska država, njene jake institucije, snažno gospodarstvo, sve ono što nažalost vidimo da se razgrađuje kroz godine i desetljeća, jer imamo sve suprotno od toga. Imamo zatvaranje industrijskih pogona, imamo raseljavanje našeg stanovništva, imamo slabljenje svih kapaciteta kojima Hrvatska raspolaže. I taj proces je nužno osvijestiti i ovaj još jedan iskorak koji se dogodio u Crnoj Gori je samo pokazatelj da ne idemo dobro, jer samo si uzmite jednu činjenicu i osvijestite što se događa sa Dubrovnikom, sa Južnom Dalmacijom u slučaju gdje se povezuju Crna Gora i Republika Srpska. Jedini garant, to nas je Domovinski rat naučio, je naša snažna država. Da bi mi imali snažnu državu, mi moramo imati snažne lidere i jasnu hrvatsku politiku, ne briselske činovnike koji slušaju naloge koje dobivaju iz Brisela. Nažalost, tu lekciju smo sve ove godine propustili naučiti i jedna dodatna fusnota za sve one kojima nije jasno. Kada je pokojni predsjednik Franjo Tuđman govorio na tu temu o stranim centrima moći, govorio je o onima koji su spremni vezivati se sa crnim vragom i prodati se za ljudine škude. Danas nas takvi vode i takvi upravljaju Hrvatsku. Pozivam narod i javnost da osvijesti te procese, jer preteško smo stekli državu da bi dozvolili je raspačkati onima koji je zapravo i realno nikad nisu ni htjeli.